Zbog izvođenja radova na zemljištu koje je predviđeno za izgradnju novog stambeno-poslovnog objekta, vlasnici i korisnici garaža u ulici Majora Dragutina Gavrilovića u Biljini dobili su, kako navode, samo pismeno obavještenje u kojem piše da do 20. aprila premjeste svoje garaže. Međutim, i prije predviđenog roka zateklo ih je neprijatno iznenađenje. Isječeni katanci na garažama. Zatečeni tim prizorom, stanari zgrade ulici Majora Dragutina Gavrilovića iskazali su svoje nezadovoljstvo i pozvali policiju. Sem pismenog obavještenja, koje je 10. aprila zalijepljeno na jednu od garaža, niko ih, kako tvrde, direktno nije obavijestio da premjeste garaže, niti im je ponuđeno drugo rješenje za parking mjesto, kao ni prostor za novu garažu. Kad sam rekla dječku koji radi na bageru, otkud to, zašto radite to, kaže, meni je šef rekao gužvaj garažu. Nema pravo niko da gužva garažu dok se ne zovne vlasnik da dođe, da vidi. Na kraju, mi smo ljudi, s nama treba sjesti pa razgovarati. Navodno planiran je put i to put ovdje sve ove garaže i trafostanca da se digne. Pa nije to samo trafostanca, imate vi ovdje ove stubove od struje, znači mi ćemo sutra prestra ostati i bez struje. Jedan od stanara navodi da je na zemljištu pored njihovih garaža u toku izgradnja stambeno-poslovnog objekta. Oni su to označili sa jednom vrećom kreča, gdje će biti kopanje, sve, da bi pre neki dan došli baš ovdje na ovom broju 35-36 sprem, označili da je navodno dotle granca. A granca je bila, znači, nekih, eto gdje je ova zelena flaša tu, znači, pomjerili su neki desetak metara. Kad smo išta pitali, znači, da li imaju rješenja, plan izgradnje, bilo šta, gdje su vam kolčevi za plac, dokle smijete, znači, da radite, da gradite. Imamo, ali nismo ni vidjeli te papire. Da papiri postoje koje vlasnici garaža nisu vidjeli, tvrdi izvođač radova. Kako navodi, njegova firma radi po ugovoru i nema veze sa ovom situacijom. Također tvrdi da investitor ZD Lux Invest ima svu potrebnu dokumentaciju za gradnju. Oni imaju pravo, naravno, da provjere legalnost i legitimnost ovoga što se radi, ali svakako svu komunikaciju moraju da vode između vlasnika garaža i investitora. Jer kažem vam, ja sam samo izvođač ovdje, treća strana koja radi po ugovoru koji je sklopio s nekim. Nemam ja veze nikakve, odnosno naša firma nema nikakve veze sa problemom koji se ovdje pojavio. Odgovor na pitanje zašto korisnici i vlasnici garaža nisu obavješteni da će ostati bez zakupa prostora nismo dobili, jer nismo mogli doći do nadležnih iz preduzeća AD Grad, u čijem vlasništvu je zemljište na kojem se garaže nalaze.